Evo ovdje imamo još jedan elektro motor. Ovaj praktičan rad ćete uraditi na čas, ne na ovom, na jednom od sljedećih. Treba vam malo pomoći. Ovdje su ti četkice. Da bi električnu energiju pretvorili u mehanički rad, potreba nam je elektromotor. Da. Kad sam pretvarao električnu struju, to je koristio sam ovo. Znate li što je ovo? Da. Šta? To je ona metalna struja za vrstvo. Može za pranje suđa. Možete sami, znači, kako će uzeti jednu bateriju, uzeti komadić ovoga, pazite da se ne posjećate kad budete ovo odsjecali i pretvorite električnu energiju u toplotu. Mi ćemo isključiti ovo. Evo, znači danas govorimo o električnim uređajima u domaćinstvu, odnosno kućanskim električnim aparatima. Možete ići.